Pozdrav, dragi ljudi! Listopad je opet pred nama, što znači da je došlo vrijeme vampira i vještica. Stoga smo u duhu ovog jezivog razdoblja Petra i ja istražile jednu zanimljivu temu. Umjesto neke strašne lektire, odlučile smo vas upoznati sa skupinom hororastih priča. Upitne kvalitete, ali vrlo fascinantne povijesti. O kakvim je pričama riječ? Dame i gospodo, dopustite da vam predstavim Penny Dreadfuls, ili u prijevodu Stravični Penny. Priče strave i užasa, vrlo popularne u Britaniji tijekom 19. stoljeća. 19. stoljeće. Razdoblje velikih promjena, pogotovo za Veliku Britaniju, koja postaje prava sila s kraljicom Viktorijom na vlasti. Ovo se razdoblje smatra zlatnim dobom Britanskog carstva. A kako ne bi s naglim razvojem gradova i tvornica. Isto tako, osnovno obrazovanje postaje dostupno i obavezno svim klasama. Međutim, kad govorimo o osnovnoj edukaciji, mislim isključivo na pisanje i čitanje. Nakon toga, bogatuni idu piti čaj i igrati kriket, a svi ostali nazad u tvornice ili na ulice. Stoga, odjednom u Britaniji nastaje veliki broj novih čitatelja, vrlo ograničenog znanja i kratkog slobodnog vremena. Te ljude ne zanima dublja analiza Homerove Odiseje ili simboličke političke kritike Danteove božanstvene komedije. Njima treba neka uzbudljiva, brza anegdota, da im nakratko stavi mozak na pašu, dok iskašljavaju ugljen. Ovo nije 21. stoljeće gdje postoje kafići, televizija ili internet kao mogućnost bijega iz depresivne stvarnosti. Ne. Ovo je 19. stoljeće, gdje je najuzbudljiviji event dana i javno pogubljenje najvećeg šljama društva. Što više, nastaju časopisi isključivo namijenjeni ovoj tematici, gdje je viktorijansko društvo moglo čitati sve o gnjusnim zločinima, izdajama, ubojstvima, krvavim preljubima i svim drugim kriminalnim aktivnostima i o njihovim sudskim procesima te osudama. I tu u sliku dolaze stravični peniji, isto kao jedna vrsta zabave za publiku žednu krvi. Riječ je o kratkome tekstu naštampanom na 8 stranica jeftinog pamfleta koji je koštao 1 penny. Srž tih tekstova je nasilje, krvoločnost, brutalnost, strava i užas, eventualno romantika te tabu teme koje su zgražale viktorijansku štogljenu gospodu. Zato su prozvani stravičnim, užasnim, pa čak i krvavim penijima. Neki pisci inspiraciju za svoje tekstove vuku iz istinitih događaja, malo izmijenjenih i dramatiziranih za njihovu publiku. Drugi pak autori inspiraciju nalaze u gotskim romanima ili plavim knjigama, u kojima su isprepleteni elementi strave i užasa s romantičarskim i misterioznim. Zbog cijene, strukture i sadržaja, peniji su vrlo brzo postali jako isplativi i popularni. Bili su dovoljno kratki da ih čitatelji spreme u torbe ili džepove, dovoljno jeftini radnicima koji rade za sramotnu plaću, a nudili su stravičnu senzaciju za kojom su ljudi žudili. Peniji su izlazili tjedno, većinom u nastavcima, ovisno koliko je priča bila popularna. Ako je neki tekst bio uspješan i dobro se prodavao, pisci su koristili sve metode kako bi produžili radnju. Na primjer, neka poglavlja bi se posvetila sporednim ili pozadinskim likovima, ili bi se fokusirali na detaljnu povijest zgrade u kojoj se likovi nalaze i slično. Međutim, ova metoda je funkcionirala kao dvosjekli mač. Ako bi Penny izgubio na zaradi, odjednom bi završio, ostavivši mnoge zaplete nerazriješenima. Isto tako, valja napomenuti kako stravični peniji nisu bili kvalitetno štivo za čitanje. Osim ranije navedenih primjera brze zarade, tekst kao takav je bio lakrdija. Ove priče su bile namijenjene čitateljima koji nisu bili intelektualno izučeni. Stoga je radnja uvijek bila direktna, korišteni su poznati arhetipi likova, te se nije previše fokusiralo na stvaranje atmosfere ili svijeta. Velik broj penija je pun nepravilnosti i grešaka. Većinom jer je više autora sudjelovalo na nekoj priči, ali i zbog kratkog vremenskog roka, pa pisci nisu stigli unaprijed izmisliti radnju. Jedan od najpoznatijih primjera nepravilnosti je u Gentlemanu Jacku, gdje je jedan lik umro 2 puta. No, je li to zaustavilo daljnja poglavlja? Naravno da nije. Užasni peniji su nastavili biti popularni bez obzira na očite mane i književne kritičare. Njihov pad se dogodio tek u drugoj polovici 19. stoljeća, većinom zbog nekoliko ubojstava i krađa. Vidite,
U svim tim slučajevima počinitelji su bili mladići ili dječaci radničke klase, te su u vlasništvu imali jedan ili više stravičnih penija. Novine su eksplodirale s vijestima kako peniji pretvaraju mlađu generaciju u luđake i kriminalce, te su se pokrenule brojne peticije i zakoni kako bi se zaustavila daljnja proizvodnja štetnog sadržaja. Kada to nije upalilo, nastali su brojni časopisi s miroljubivim, romantičarskim pričama, umanjene cijene kao konkurencija penijima. Tu želim istaknuti da su halabuku najviše poticale starije bogate osobe, od kojih je veliki broj bio u parlamentu. Zašto je to važno? Jer su peniji bili namijenjeni mlađim siromašnim ljudima. Kontroverzija nije zapravo bila u vezi sa zločinima potaknutim kriminalističkim pričama, već panika privilegiranih da ih ne napadnu podređeni. Novine i zakonodavstvo su uperili prst u priče koje je svaki drugi mladić imao u svojem vlasništvu, umjesto da dublje pogledaju svaki zločin. Jer nemoguće da je riječ o većem problemu u kojem djeca nemaju gotovo nikakvog prava, moraju obavljati teške poslove za nikakvu plaću i žive u društvu koje apsolutno favorizira imućnu gospodu i prastaro plemstvo. Ne. Fikcija je za sve kriva. Ali, zbog panike i konkurencije, krvavi peniji su prvo prestali biti toliko krvavi, a zatim su, malo pomalo, pali u zaborav. No, bez obzira na upitni sadržaj, čisti prihodi i slabu umjetničku kvalitetu, stravični peniji imaju svoj šarm i ostavili su neke pozitivne tragove. Mnogi poznati pisci su svoju pisateljsku karijeru započeli pišući o mumijama, duhovima, vampirima i razbojnicima. Iz penija su se razvili takozvani dime novels i pulp časopisi koji su nastavili s temom horora, krimića i znanstvene fantastike. Neki peniji su bili toliko popularni da su zaživjeli u drugim medijima, poput Sweeney Todda, đavoljeg brijača ulice Fleet. U jednom od najpopularnijih penija, Vampir Varney, uspostavljeno je nekoliko vampirskih karakteristika koje i sam Bram Stoker kasnije koristi u svojem najpoznatijem dijelu. I ono najvažnije što su peniji ponudili svojoj publici je zabava. Trenutak bijega iz sive stvarnosti u svijet avantura i duhova, užitka i uzbuđenja. Bili su čista razbibriga, preteča stripova te videoigrica i zato ih moram cijeniti. Stoga se pripremite ovaj mjesec, jer ćemo vam Petra i ja svaki tjedan predstaviti jedan ili više stravičnih penija. A dotle, ako vam se ovaj video sviđao, ostavite like i pretplatite se. Podijelite ovaj video svima koje bi zanimao, zabavio ili prestrašio. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći put.